Покажи mi cvijet. Покажи mi cvijet. Gdje je Aleksin cvijet? Aleksa ima cvijet, vidi cvijet. Kako ti je lijep cvijet. Šta radi tvoj cvijet? Nemoj da diraš. Šta radi tvoj cvijet? Pokaži cvijet. Gdje da vidim cvijet. Šta radi cvijet? Šta radi Aleksin cvijet? Vidi, Aleksa ima cvijet. Aleksa. Nije nis, kaži cvijet. Nije to nis. Pa to je cvijet, ljubavi. Cvijet, Miša. Nic. Tako kaži cvijet. A gdje je sat? Gdje je klok? Gdje je klok, Miša? Tamo je klok, ha? Šta ti imaš? Šta ti je to? Šta ti je? Wow, Aleksa, polako.